Muzeji i galerije Konavala predstavljaju djetinjstvo Vlaha Bukovca. Bijesnilo je nevrijeme te noći iznad Cavtata. Grmljavina je razljutila nebo, oluja je podigla valove, spojilo se more s nebesima. Gledajući vani, mnoge su obitelji molile za svoje pomorce i putnike. Brod koji je te noći plovio u blizini sklonio se u Cavtatsku luku. Talijanski pomorac Giuseppe Fagioni imao je sreće te noći. Iskrcao se na obalu, odlučio ostati u Cavtatu, te je veoma skoro započeo sretnu ljubavnu vezu s prelijepom djevojkom Anom Kličan. U ljubavi im se rodilo troje djece. Bio je to djed Vlaha Bukovca, velikoga cavtatskog slikara. Vlaho se rodio 1855. godine. Tata Augusto bio je postolar, mama Marija se brinula o djeci, a u slobodno je vrijeme tkala opregljače konavoskim ženama. Bili su jednostavni i vrijedni ljudi. Živjeli su u maloj skromnoj kući u kojoj je najveće bogatstvo bilo njihovo četvoro djece. Sinovi Josip i Vlaho, te kćeri Ane i Đore. Konavoske žene često su dolazile Vlahovoj mami i na odlasku su hvalile njene zlatne ruke. Vlaho ih nije razumio. Kakve zlatne ruke, mislio je. Na rukama njegove majke bila je samo tanka vera. Ruke njegove mame Marije rijetko su mirovale, a kada nisu radile i stvarale, grlile su i milovale djecu. Ali zlatne ruke! Puno godina kasnije shvatio je Vlaho značenje riječi zahvalnih konavoka koje kao mali nije razumio. Vlaho je bio nestrpljiv dječak. Toliko nestrpljiv da je svijet po prvi put ugledao na ulici, kao da nije mogao čekati da ga majka povije u toploj postelji ili rodilištu. Kao da je žurio u život. Bio je jako lijepa beba. Toliko je bio lijep da su ga često ljubili i mećili mu rumene obraščiće dok ne bi počeo plakati. Najviše ga je gnjavila None. Čim bi ga uzela u naručje, počela bi utiskivati poljupce u njegovo milo lice i ručice dok se ne bi pobunio svojim plačem. Dok je bio malen, bio je plašljiv. Bojao se noćnih sjena, pa bi ga majčica često uzimala sa sobom pod kupjertu kuće, gdje je pod slabim svjetlom lukernice tkala dok bi otac popravljao cipele. U majčinu bi se skutu umirio i zaspao, gledajući kako pasarin na razboju trči s jedne strane na drugu. Kako li je samo čeznuo za sigurnošću majčina skuta u Americi, kamo je otputovao sa svojim dundom kao 11-godišnji dječak. Put u daleku Ameriku obilježio je cijelo njegovo djetinjstvo. Često je bio sam, a kada bi se u hladnoj sobici okružen strancima sklupčao u svome krevetu, zatvorio bi oči i zamišljao da je doma. Tada bi u hladnome dalekom svijetu u sjećanje prizivao i zvona dubrovačkih crkava koje bi gledao kada bi s ocem za festu Svetog Vlaha, čije je ime nosio, posjetio Dubrovnik. Za njega je grad u koji bi stizao s trabakulom nakon sat i pol plovidbe iz Cavtata uvijek ostao mjestom vječnoga blagdana, mjestom u kojemu stalno bruje zvona koja slave veliku festu, festu na koju bi došlo puno ljudi iz dubrovačke okolice u lijepim narodnim nošnjama. Ponosni, lijepi, uspravna držanja i s osmijehom na licu koračali bi u procesiji za barjacima svojih župa. Uživao je u tim slikama koje su mu prolazile ispred očiju, čvrsto držeći očevu ruku kako se ne bi izgubio. Dok je bio u tuđini, čak se i škole prisjećao s nostalgijom, iako nije volio učiti. To je jako ljutilo njegova oca, koji je želio da mu djeca stečenim znanjem sebi osiguraju bolji život.
a Vlahu je bilo draže trčati s prijateljima po Cavtatskoj rivi i nabijati loptu nego sjediti za knjigom. Nije volio učiti, a više od svega volio je crtati i bojati. Nije Vlaho znao objasniti tu ljepotu koja bi ga obuzela dok bi promatrao slike u crkvi ili imućnim cavtatskim kućama koje je obilazio sa svećenikom u božićno vrijeme. Dok bi svećenik blagoslivljao obitelji, Vlaho bi stajao pred slikama zaboravljajući zašto je i s kime došao i koje su njegove obveze. Tada još uvijek nitko nije primjećivao Vlahov talent i sreću kada bi se prihvatio boja. No njegove male sličice u akvarelu jako su se sviđale njegovim prijateljima koji su čak pristajali za njih izdvojiti i novčić. Veliko je razočarenje doživio nakon što su fratri odbili blagosloviti i primiti na dar njegovu sliku Gospe od sedam žalosti koju je naslikao za crkvu u Cavtatu. Kad je njegov otac vidio kako se tužan i slomljen vratio doma s oslikanom Gospom, uzeo ju je, uokvirio i stavio doma na zid. Zaiskrilo je Vlahovo oko. Bilo je to nemilo vrijeme. Zbog siromaštva i neimaštine mnogi su se Konavljani odlučivali krenuti u potragu za boljim životom. Rasuli su se po svijetu poput rakove djece. Odlazili su u daleke krajeve svijeta, najčešće prema Americi, preko Atlantika, brodovima koji su danima plovili prema novome kontinentu s nadom u bolje sutra. Nije Vlaho o tome razmišljao, nije on ništa od toga ni primjećivao. Druge su se stvari motale po njegovoj 11-godišnjoj glavi, završavao je gimnaziju i to s izvrsnim rezultatom. Otac i majka bili su zbog toga sretni, iako je Vlaho mislio da su mu profesori malo progledali kroz prste. A onda jednoga dana zatekao je u svojoj dragoj malašnoj kućici u Cavtatu majku, oca i očeva brata Frana kako o nečemu ozbiljnom razgovaraju. Činilo mu se da je u majčinu oku ugledao suzu koju je kad je ušao brzo obrisala te mu se nježno nasmiješila. Roditelji su odlučili da pođe s Dundom za Ameriku u bolji život, da nešto stekne i nešto nauči tamo u tome dalekom, ali velikom svijetu koji je pružao, mislili su, veće mogućnosti. Vlahu se stislo srce, ali je poslušao roditelje. Da je znao što ga u Americi čeka, možda bi bio roditelje izmolio da ostane doma s njima u skromnosti, ali toplini obiteljskog gnijezda. Da su roditelji mogli znati što ga u Americi čeka, sigurno ga ne bi otpravili na dalek put. Mislili su da rade najbolje za Vlahovu budućnost. On se danima pozdravljao sa svojim dragim prijateljima, ušao je u svaku kuću i oprostio se. S male rive u Cavtatu započelo je dugo putovanje Vlaha Bukovca kroz život u kojemu je iz loših iskustava učio, a dobra poput darova prihvaćao. Bila je to godina 1866. Neizlječiva zarazna bolest kolera harala je svijetom odnoseći mnoge ljudske živote. Brodić kojim su iz Cavtata krenuli prema Dubrovniku morao je ostati na sidru ispred lazareta u karanteni 8 dana kako bi se vidjelo imali među putnicima zaraženih. U Gružu ih je čekao veliki parobrod kojim su trebali krenuti za Trst, veliku talijansku luku iz koje su vlakovi vozili prema cijeloj Europi. Na obali je vidio majku, oca i brata koji su ga došli ispratiti, mahnuti pred daleki put, a njemu su se zavazda u pamet usjekle majčine suze na njezinu lijepom licu. Dušo moja, prešlo je preko njenih usana poput jacaja. U Trstu se za Vlaha otvorio novi svijet. Nikada prije nije vidio toliko velikih i različitih jedrenjaka i brodova kao u toj pomorskoj luci. Cavtat je u odnosu na nj bio poput škatulice. Iz Trsta su krenuli prema Berlinu,
Znatiželja koju je osjetio u tome prostranom svijetu potisnula je strah od nepoznatoga i novoga. Svaki novi dan provodio je u istraživanju toga velikoga grada, zaboravljajući da Berlin nije Cavtat i da su njegove ulice isprepletene poput labirinta. Tako se, slijedeći zgodne slikarije koje su se mogle pronaći ispred nekih radnji u Berlinu, poglavito brijačnica i butiga s duhanom, izgubio. Okretao se oko sebe, tražio neki poznati trag koji bi ga odveo natrag prema hotelu u kojemu je bio smješten. Uzaludno, bio je izgubljen i očajan. Mučila ga je misao kako će se osramotiti ako ga vrate u Cavtat, dok su njegovi Dundo i tetka i prijatelj s kojima je krenuo na put otplovili prema Americi. Avantura je na Vlahovu sreću dobro završila. Ugledavši ga uplakana, policija se pobrinula pronaći mu Dunda, kojemu je onako tužan i jadan raznježio srce, te ga nije niti vikao. Bio je Vlaho pažljiviji u Hamburgu, luci iz koje su parobrodom trebali isploviti za Ameriku. Nije se odvajao od Dunda, iako je poželio izbliza vidjeti igračke kojima su se djeca igrala, a koje on nikada dotad nije vidio. Toliko ljudi na jednome mjestu, kao u luci u Hamburgu, Vlaho još nigdje nije bio vidio, pa ni u Dubrovniku kad je s ocem na festu Svetog Vlaha išao. Svi su oni čekali ukrcaj na brod, kojim su se nadali krenuti u novi život. 1500 duša ukrcalo se na parobrod za Ameriku. Vlaho je sa svojim vršnjakom, s kojim je iz Cavtata krenuo na put, bio smješten u 3. razredu, dok su njegov Dundo i tetka bili u 2. koji je trebalo skuplje i platiti. Svih tih 16 dana koliko je trajao put preko Atlantskog oceana do Njujorka, proveo je Vlaho u zabavi, pjesmi, plesu, jer je s njima bilo puno Talijana koji su poznati kao veseo narod. Brzo mu je prošlo putovanje, što zbog zabavnog društva, što zbog uzbuđenja da ide u novi svijet. Vlahov je Dundo u njujorškoj četvrti Brooklyn otvorio veliku trgovinu s potrepštinama za brodove, dok se u 2. dijelu prodavala hrana. Iznad trgovine nalazile su se sobe u kojima su živjeli, u jednoj Dundo i tetka, u 2. radnici, a među njima i Vlaho. Kad nije pomagao Dundu u trgovini, pomagao je tetki u obavljanju kućanskih poslova. Svakoga je dana pohađao školu u kojoj je učio engleski jezik. Nije mu bilo lako biti stranac, ne razumjeti ništa od onoga što ga pitaju i što mu govore, ali nije se nikome žalio. Bio je vrijedan, iako za svoj posao nije bio plaćen, ni novčića nije dobivao. Želio je dokazati da je velik i nikome nije pokazivao koliko mu nedostaju roditelji, obitelj, prijatelji, gradić u kojemu se rodio. Život je krenuo nekim svojim ritmom, ali ne zadugo. Iznenadno se razbolio Vlahov Dundo i nakon 8 dana je umro. Vlaho se nije ni oporavio od šoka, a već se sudbina po 2. put s njime grubo poigrala. Nije prošlo dugo, a tetka mu je rekla kako će ga poslati u koleđ, kako bi stekao naobrazbu, na čemu joj je Vlaho tada bio neizmjerno zahvalan. Škola se nalazila na otočiću koji se zvao Heart Island. U početku se Vlaho čudio kako to mjesto na koje je došao izgleda jadno, pusto, siromašno, kao pritisnuto velikim crnim oblakom. Želio je pitati i zašto su ga, poput svih ostalih, ošišali i dali mu preveliku odjeću na kojoj je bio broj. Želio je pitati puno toga, ali je šutio. Što zbog toga jer nije znao engleski, što zbog toga što je mislio da tako mora biti. Velika se tuga i samoća sakrila u njegovo srce. Hrabro je podnosio nepravdu koju je doživljavao kada bi ga bez ikakvog razloga istukli. Iz dana u dan sve se više pitao kakva je to škola u kojoj se prema djeci tako ponašaju.
Bio je više gladan nego sit jer je hrana koju su dobivali bila neukusna, trula, nejestiva. Kako je Vlaho tada mogao znati da su im na otok dovozili ostatke i otpatke sa stola iz velikog grada New Yorka? Osjećao se nemoćnim, ali nije se predavao bezvoljnosti, nego je, baš suprotno, odlučio biti što bolji đak i savladati engleski jezik kako bi mogao ravnopravno razgovarati s ostalima. Bio je najbolji u geografiji, pogotovo kada bi na karti valjalo iscrtavati granice država u Sjevernoj Americi. A zasigurno najsretniji trenutak u čitavome dotadašnjem životu u Americi bio je kada su mu učitelj i djeca iz razreda oduševljeno zapljeskali nakon što su vidjeli s kakvom je preciznošću nacrtao glavu američkog predsjednika Georgea Washingtona. Od sreće i ponosa bio je crven do korijena kose, dok je iskreni i veseli osmijeh ozario inače tužno Vlahovo lice. Još uvijek Vlaho nije znao kakvo je to mjesto na koje ga je tetka smjestila, a na otoku je viđao ne samo djecu, nego i odrasle ljude u odjeći s brojevima. Prvi Božić u Americi bio je jedan od najtužnijih dana u njegovu životu. Bio je sam, nitko ga nije došao posjetiti, nitko mu nije poslao pismo ili čestitku. Nikoga nije ni on mogao nazvati, niti ikome pisati. Osjetio se usamljenijim nego ikad do tada. Sanjario je o tome kako su se u njegovu skromnom domu sigurno okupili svi njegovi najmiliji i za zajedničkim stolom podijelili ono što su imali, ma koliko to skromno bilo. Prolazilo je vrijeme, dani, mjeseci. Vlaho je jako dobro naučio engleski jezik. Učitelj ga je zbog njegove marljivosti i poslušnosti počeo gledati drukčijim očima. A onda je jednoga dana zastao, pogledao ga i upitao: "A što si ti fađoni roditeljima ukrao da su te ovamo poslali?" Vlaho je u tom trenutku zastalo srce. Sve mu je odjedanput postalo kristalno jasno. Taj otok na koji ga je tetka poslala nije bio nikakav koleđ. Bio je to otok na koji su slali lopove. Bio je to kazneno popravni dom za mlade i zatvor za odrasle. Na trenutak je zanijemio, a iz očiju su potekle rijeke suza. Učitelj mu u početku nije vjerovao kada je između jecaja ispričao da nije lopov, da mu je Dundo umro, a tetka ga poslala na otok kao u školu. Tetka ga je dočekala ravnodušno. Nije ga pitala ni kako mu je bilo na Heart Islandu, niti je ikada više spomenula to užasno mjesto na koje ga je poslala. Ni Vlaho pred tetkom nije spominjao batine, ni poniženja koje je tamo doživljavao, dok su svi mislili kako je kriminalac i lopov. Nije spominjao ni svoju tugu, ni samoću. Nije spominjao ni koliko je sretan što je sve to završilo. U domu njegova Dunda promijenilo se puno toga. Tetka se preudala, čekala je bebu, a s njom je živio i njezin brat koji je u međuvremenu doputovao iz Cavtata. Za Vlaha su se nastavili teški dani. Služio je tetku i po kući obavljao sve poslove, a onda bi silazio u trgovinu i tamo radio, prodavao potrepštine posadama s remorkera koji bi stizali i u pola noći. Tetkin brat kao da je zaboravio kako su u Cavtatu išli u istu školu i kako su se igrali kao djeca. Prema Vlahu je bio grub i osoran. Nije ga štedio u poslu, a nerijetko mu se izrugivao. Strpljivi i dobrodušni Vlaho najveću je utjehu našao kada je tetka povila sina kojega je nazvala Alcid.
On ga je čuvao, hranio, prao mu je pelene, presvlačio ga, uspavljivao ga je pjevušeći. Zavolio ga je poput mlađega brata, a i malen je dječak Vlaha zavolio i više od rođene majke. Vlaho je za njega uvijek imao vremena, izmišljao je igre koje bi ga zabavljale. Ali čini se kako sve ono što je lijepo za Vlaha kratko traje. Jako se razbolio. Groznica ga je tresla danima. Iz dana u dan bilo mu je sve lošije i lošije. Ista je bolest zadesila i njegova voljenog Alcida, čije malo srce nije izdržalo. Vlaho je danima neutješno plakao, nije želio ni jesti ni piti. Na trenutke se činilo da želi poći za malenim Alcidom. Život mu je danima visio o koncu. Njegovo ozdravljenje svi su doživjeli kao malo čudo. Mislili su kako postoji veliki razlog zbog kojega je Vlaho potreban ovome svijetu. Godinama je on dočekivao i otpraćao brodove, zamišljajući kuda i kamo plove, razmišljajući koliko ga milja dijeli od njegova malog cavtata i obitelji koja mu je sve više nedostajala. I nakon 4 godine, jednoga se dana iznenadno, kao da mu je vjetar u uho stavio glas, odlučio vratiti doma. Posrećilo mu se da je iz New Yorka prema Trstu odlazio brod, čiji mu je kapetan obećao da će ga ukrcati sa sobom. Kad je stigao dan odlaska, sve što je Vlaho osjetio, napuštajući Ameriku, bio je osjećaj neizmjerne slobode i olakšanja. Nitko ga nije došao ispratiti osim jednoga korčulanina, drvodjeljca, koji je često kupovao kod Vlaha u trgovini. Zagrlio je čvrsto Vlaha, poljubio ga i u ruku mu tisnuo novčić u zlatu Napoleona. Bio je to jedini novčić koji je Vlaho u 4 godine dobio, iako je vrijedno i teško radio. Nakon 4 godine u kojima je mukotrpno radio za druge, Vlaho se vraćao doma s jednim jedinim novčićem koji mu je poklonio dobar čovjek. Zapamtio je to zavazda. Tijekom 2 mjeseca putovanja Vlaho se osjećao kao car na brodu zvanom Matija, koji ga je pod sigurnom rukom kapetana Laura vraćao tamo gdje pripada, svom zavičaju i obitelji. Nakon američkog ropstva disao je puninom svojih 15 godina. Na brodu su se prema njemu lijepo ponašali, a on je pomagao sve što treba. Na brodu je vladao red. Kapetan je bio pobožan čovjek, svakoga se dana molio. Hrana je bila za prste polizat. Ribom koja bi se lovila, popunjavale su se zalihe. Vlahu je bilo najdraže gledati u visine, promatrati nebo, zvijezde, mjesec, predati se sanjarenju i razmišljanju kako je velik svemir i kako smo mi u njemu samo male čestice. Svako je putovanje prilika za učenje. Na svako putovanje valja krenuti širom otvorenih očiju. Danima se u Vlahovim očima odražavalo samo beskrajno more i nebo, na prostranstvima Atlantskoga oceana rijetko je bilo sresti drugi brod. Stoga je uzbuđeno promatrao Gibraltar, tjesnac kroz koji su iz prostranstva oceana uplovili u Sredozemno more. Zapamtio je taj dan zauvijek, jer su nakon dosta vremena susreli mnoge brodove i sa svim ljudima na njihovim palubama srdačno su se domahivali, dovikivali i pozdravljali. Kad je ugledao Trst, luku iz koje je i krenuo na daleki put, osuzile su mu se oči. Novcem koji mu je dao dobri kapetan Lauro, kupio je košić pun hrane za 4 dana putovanja do Dubrovnika. S ostatkom je kupio nekoliko slikarskih boja. Bio je nestrpljiv i u plovidbi više nije mogao uživati jer je samo čekao da konačno stignu. Sreća ga je pogledala pa se u gružu odmah ukrcao na brod za cavtat.
sve je tegobe momentalno zaboravio kad je vidio brod pun konavoka i konavljana domaćih ljudi koji pričaju dobro mu znanim i dragim jezikom. Sve ih je želio izljubiti i izgrliti. Osjećaj da je doma, među svojima, ispunio mu je srce nevjerojatnom milinom. Nakon velikih gradova i beskraja nebeskoga svoda pod kojim je pučinama modrila plovio, učinio mu se Cavtat i manjim nego ga je pamtio. A koja je tek cika i vika nastala kad je banuo na vrata očeve kuće? Nisu znali da dolazi. Veseli usklici, dobrodošlice i suze radosnice popratile su Vlahov povratak doma. Zagrljajima nije bilo kraja. Ni poljupci kojim su ga dočekali nisu mu smetali kao onda kada je bio mali. Cijelu noć pričao je Vlaho svojim roditeljima o životu u Americi, posebice o teškim danima na Hart Islandu. Majka je slušala suznih očiju, otac čvrsto stisnutih usana. Kazao je kako su i njega prevarili jer su mu iz Amerike pisali da Vlaho vrijeme provodi u koleđu. Svaka izgovorena Vlahova riječ o muci kroz koju je prošao zabadala se u očevo i majčino srce poput oštrice nože. No sreća povratka izbrisala iz Vlahova sjećanja sve ružne trenutke koje je doživio u Americi. Nije bilo lako, ali puno je toga naučio. Ne samo engleski jezik. Naučio je kako biti sam. Kako biti nesretan, ali čvrst i izdržljiv. Naučio je kako valja ići dalje i kada misliš da puta za dalje nema. Naučio je kako svatko u sebi nosi snagu za koju i ne zna da postoji. Sve ono loše zaboravio je pod krovom obiteljske kuće u Cavtatu, spreman za nove životne izazove i ne sluteći kako će njegov još uvijek neotkriveni talent, prezime Bukovac, vinuti među najznačajnija slikarska imena Europe. Autor teksta i speaker Lidija Crnčević, redatelj Nikola Duper, proizvodnja Muzej i galerije Konavala, srpanj 2020. godine.